Dobar tek. Od ponedjeljka za vas pripremamo svježi pureći filet, snižen 22% na 44,99 po kilogramu. S polutvrdim sirom kačota sniženim 29% na samo 18,99 za 500 grama. Lidl vam želi dobar tek. Lidl. Više za vas. Osjetite slobodu kretanja uz Krivit sports odjeću za trčanje. A najljepše je trčati u dvoje. Od ponedjeljka 25. kolovoza samo u Lidlu. Hlače za trčanje 69,99 kuna. Te majica za trčanje za nju i njega samo 55 kuna. Volimo izazov. Lidl. Više za vas.